Prvo na masni papir olovkom zaokružite rub zdjele koju ćete koristiti za košaru. Zdjelu okrenutu na suprotnu stranu obložite aluminijskom folijom. Za tijesto u zdjelu dodajte 500 ml mlakog mlijeka, izmrvite jednu kockicu svježeg kvasca i dodajte 3 žličice šećera. Sve pomiješajte. Nije potrebno da stoji. Od 1 kg brašna odvojite malo brašna sa strane, za kasnije. U sredini napravite udubinu. Dodajte pripremljeni kvasac, 200 ml ulja, 2 žumanjka i 2 žličice soli. Sastojke pomiješajte. Kada se tijesto počne teže miješati, dodajte brašna po potrebi i zamjesite tijesto. Možete na površinu naneti malo brašna i tu mijesiti tijesto, bit će vam lakše. Tijesto razvaljajte. Režite ga na trakice jednake širine. Na zdjelu sa folijom postavljajte trakice. Gornji dio pritisnite rukom. Možete i zdjelom poravnati. Ostale trakice postavite oko zdjele, na način da trakicu podvučete ispod svake druge trakice. Krajeve spojite. Na taj način pletite košaru do kraja. Kada ste gotovi, održite višak tijesta. Odrezane trakice malo pritisnite da se zalijepe za tijesto. Ostavite tijesto da odmori barem 15 minuta. Za premaz vilicom mutite 1 žumanjak, dodajte malo mlijeka i nastavite mutiti. Košaru postavljenu na masni papir u kalupu mažite premazom. Stavite ju u zagrijanu pećnicu na 180 stupnjeva oko 25 minuta. Ostavite da se ohladi. Za rub košare višak tijesta zamjesite te ga razvaljajte. Izrežite 3 jednake trakice. Krajeve spojite i pritisnite. Nastavite plesti pletenicu. Postavite ju u kalup na iscrtani dio masnog papira. Neka bude i malo šire od iscrtanog dijela jer se košara napiri. Mažite premazom.
Stavite peći u zagrijanu pećnicu na 180 stupnjeva oko 20 minuta. Ostavite da se ohladi. Košaru okrenite. Rubove pažljivo odvojite. Izvadite zdjelu. Uklonite foliju. Za ručku od košare možete na zdjelu dodati zbog povišenja komad aluminijske folije. Ukoliko je vaša zdjela zaobljenija, nije potrebno podizati taj dio. Za dužinu ručke postavite foliju. Od ostataka tijesta razvaljajte traku. Izrežite 3 jednake trakice. Pletite na isti način kao prethodnu pletenicu. Postavite ju na foliju. Višak odrežite i pritisnite prstima. Mažite premazom. Pecite na 180 stupnjeva oko 20 minuta. Ostavite da se ohladi. Možete započeti slaganje. Prvo na košaru postavite pripremljeni rub od tijesta. Na mjesta gdje želite postaviti ručku, prvo čačkalicama učvrstite rub. U donji dio ručke zabodite po 2 čačkalice u obje strane, ali samo do pola. Pomoću čačkalica ručku pričvrstite na košaru. Košara može poslužiti kao lijepa dekoracija za Uskrs. Ako želite, možete ju i pojesti.